HDZ BiH i Hrvatski narodni sabor BiH smatraju izuzetno važnim što se u strateškom kompasu Europske unije navode konstitutivni narodi i njihova jednakopravnost. To, kao i zaključke Europskog vijeća, vide velikim uspjehom hrvatske diplomacije, uspjehom hrvatskog premijera Andreja Plenkovića, ali i njihovog zalaganja unutar Europske pučke stranke. U HDZ-u čelnik te stranke Dragan Čović smatra kako se zapravo poziv da se iz Europske unije da se nastave pregovori i da je Europska unija spremna na najvišoj razini pomoći u tim pregovorima shvaća kao određena mogućnost daljnjeg nastavka pregovora o posredovanju Europske unije, za što su spremni, kao i za provođenje onoga što je već dosta dogovoreno. Čović je ponovio kako dakle postoji crvena linija, to je zapravo da se ovlastima Doma naroda ili reduciranju tih ovlasti ne može raspraviti što se tiče HDZ-a i HNS-a, ali da se sve ono drugo što je dosad usuglašeno oko izbornog zakonodavstva može provesti i da će se pokušati na taj način kao jedan tehnički dio, tehnički proces provesti kroz parlamentarnu proceduru. Kaže da vrata nisu mnogo otvorena, ali da smatra da je šansa za usvajanje tih izmjena još uvijek postoji. Inače, Čović se osvrnuo i na jučerašnju sjednicu parlamenta Bosne i Hercegovine. Čuli smo zapravo i Johana Sattlera, voditelja Europske delegacije Europske unije u Bosni i Hercegovini, da je razočaran jučerašnjom sjednicom parlamenta, a gdje nije zapravo podržana inicijativa da se suglasi stajalište Bosne i Hercegovine sa onim europskim kada je u pitanju Rusija i Ukrajina. Čović kaže kako glas hrvatskog kluba za takav prijedlog nije došao zbog toga što se radi o populističkoj mjeri oporbe, ali da Hrvatski narodni sabor i HDZ ima sasvim jasan stav, a to je da potpuno podržavaju europsku politiku prema Rusiji u ovome trenutku. Sam Čović to je izjavio imavši iza sebe ukrajinsku zastavu, te se očito i na taj način htjela odaslati određena poruka iz sjedišta HDZ-a BiH.